Marko Ljubić i Marin Vlahović će u emisiji Kreatori istine u petak 5. svibnja u 20 sati i 5 minuta u eterima Mreže TV i pet partnerskih televizija analizirati poruku bivše potpredsjednice vlade Martine Dalić o kraju ortačkog kapitalizma. Kakva je razlika između Todorićevih i Vujnovčevih ortaka i kakva je uloga države u tim procesima? Tko i zašto kompromitira ideje i vrijednosti hrvatske desnice divljačkim javnim ponašanjem? Kreatori istine, u petak u 20 sati i 5 minuta.